Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite uz Stisak na mreži TV. I dok su studenti Zagrebačkog filozofskog fakulteta prosvjedovali i tražili smjene, oni na Splitskom uživali su u Šekspiru s najljepšim pogledom na Carski trg Dioklecijanov peristil. Minorni Šekspiri, politika, estetika, margina, naziv je dvodnevne međunarodne znanstvene konferencije održane u Splitu u sklopu projekta Shakespeare Lives, kojim se obilježava 400. obljetnica smrti najslavnijeg i najizvođenijeg svjetskog dramatičara te jednog od najvećih pisaca engleskog jezika Williama Shakespearea diljem svijeta. William Shakespeare oživio je na splitskoj poljani kraljice Jelene, točnije na Filozofskom fakultetu, gdje se u suradnji sa veleposlanstvom Ujedinjene kraljevine Velike Britanije, Sjeverne Irske te britanskim veleposlanstvom održao međunarodni znanstveni skup. Minorni Shakespeare, politika i estetika margina, tako se zove, tako su nazvali taj skup, i bavi se tim aspektima u njegovom dijelu koji su na neki način zahvaćali one rubne, periferne stvari koji možda su ponekad i izmicali pozornosti onih istraživača koji su se bavili njegovim djelom. Splitska se konferencija bavila alternativnim, marginalnim i neobičnim interpretacijama Shakespearea. Imamo ovdje nekoliko znamenitih redatelja koji su adaptirali Shakespeareove komade za veliko platno. Imamo teoretičare književnosti, imamo umjetnike, sve to pod isto pokroviteljstvom veleposlanstva britanskoga. Britanska ambasada ima aktivnu ulogu cijelu godinu u obilježavanju 400. godišnjice Shakespeareova života. Slavimo utjecaj koji je Shakespeare imao na živote svih nas, bili mi s engleskog govornog područja ili ne. U ovom smo projektu surađivali s fakultetom kako bi se proučavao Shakespeare i kako bi se uživalo u njegovim djelima. Pokretač konferencije Simon Ryle, koji je već 12 godina profesor na splitskom odsjeku za engleski jezik i književnost, specijaliziran za 16. i 17. stoljeće. Predavanja drži na engleskom, a hrvatski mu je sve bolji i draži. Ove godine je 400 godina od kad Shakespeare je umio, onda je sve je vrlo važno i zanimljivo je da njegov radovi još živi na svijet. I onda ove godine ima puno razlika za gledati drugi tip Shakespeare koji postoji na cijeli globalni svijet. Ima Shakespeare u Indiji, Shakespeare u Južnoj Afriki, Shakespeare u Kanada, i to je vrlo zanimljivo kako Shakespeare živi daleko od njegov smrt. Svrha ovoga skupa bila je istražiti potencijal estetskih odluka te ukazati na revolucionarni i subverzivni potencijal književnih margina. Imamo gostovi iz puno drugih zemlja u Europa koji će doći. Imamo vrlo važni Shakespeareolog Richard Wilson koji je došao iz London, Velike Britanije, i on će dati govor sada. I večeras imamo vrlo zanimljiv film od Madagaskar, film od adaptacije od Macbeth, Shakespeare dram, ali napravljen kao film u Madagaskar. I reditelj naravno će doći u Split i on će govoriti malo od njegov film, posljednji film, to je u Zlatnom vratu u 7 večeras. Kakvi su splitske studente, možete li ih usporediti s nekim drugim inozemnim studentima? Imamo neki odlični studenti u Splitu. Imamo ovdje danas koji će raditi besplaćeno, neki studenti koji daju pomoć na konferencije za skup. Zato što oni su zanimani na književnost. Onda vrlo sam sretan sa studenti ovdje. Nemate problema približiti im lik i djelo Shakespearea? Imali nekih zaljubljenika među njima? Shakespeare je teško zato što jezik je vrlo komplicirano, onda to je jedan problem. I kad nije materinski jezik, ovi stari engleski može biti vrlo teško za naše studenti. Ali oni radi vrlo dobro i vrlo sam sretan s njima. Među brojnim uglednim šekspirolozima iz Splita, Zagreba, Francuske, Finske, Poljske, Njemačke i dakako Velike Britanije,
Posebni su gosti bili profesor Richard Wilson, te redatelj Alexander Abel i Ken McMillan. Priređena je kazališna radionica s glumcem Mijom Jurišićem, koji je utjelovio Hamleta na kazališnim daskama Splitskog teatra. Splitsko društvo prijatelja kulturne bašine proslavilo je svoj 45. rođendan i tom prigodom promoviran je časopis Kulturna bašina te knjiga Piplovića Izgradnja Splita u 19. stoljeću. 1971. godine osnovano je Društvo prijatelja kulturne bašine Split. Društvo je osnovano sa svrhom upoznavanja, predstavljanja, promicanja, publiciranja i općenito očuvanja svekolike kulturne baštine. Kao sljedbenici ideje starih društava za Split i za stari Split iz 1909. godine. U prepunoj gotičkoj dvorani muzeja grada Splita, Društvo prijatelja kulturne baštine Split obilježilo je svoju 45. obljetnicu rada. Velika čast je biti predsjednik ovako jednog respektabilnog društva koje je puno toga učinilo za ovaj grad. Pa eto, borimo se koliko god možemo na svim poljima da sačuvamo naravno u dogovoru sa konzervatorima, sa gradom, sa županijom. Tu smo, uvijek smo vezani na te institucije jer i na koncu i ovisimo o njima, ali moramo se dogovarati s njima. Na rođendanskoj proslavi je izašao novi 41. broj časopisa Kulturna baština, kojeg je predstavio pročelnik odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta u Splitu. Profesor Vrandečić se ukratko osvrnuo na radove u časopisu, te je pritom istaknuo veoma visoki znanstveni standard novog broja kulturne baštine. On je na nivou, vrlo je dragocjen, imamo značajne iskorake na područjima splitske povijesti, historiografije, u cjelini povijesti, umjetnosti, arheologije. Tako da mi je drago da je taj časopis zadržao svoj nivo. Inače, u sklopu nastave na fakultetu, na odsjeku za povijest, njegujemo tu snažnu lokalnu crtu, proučavamo lokalnu baštinu, imamo i kolegi koji se bavi našoj zavičajnoj povijesti. Tako da naše mlade studente na neki način usmjeravamo da se bave lokalnom poviješću. Možda valja i napomenuti da ćemo od idućeg broja 42, dobiti kategorizaciju kao A2 časopis, dakle postajemo znanstveni časopis. To je jedna ovako dosta vrijedna informacija i za naše buduće suradnike. Osim novog broja časopisa Kulturna baština, organizirano je i predstavljanje knjige Stanka Piplovića, naziva Izgradnja Splita u 19. stoljeću. Profesorica Ožić Bašić je naglasila značenje obrađene problematike arhitektonskog i urbanističkog razvoja Splita u 19. stoljeću, kojom se vrednuje proces transformacije grada iz male primorske sredine u važnu gradsku sredinu i središte šire regije. Pročitala sam i ovu i onu drugu koja je ranije već izašla iz Izgradnja Splita u 20. stoljeću i reći ću vam da su to dvije izvrsne sinteze. Ja nešto predajem honoreno na Filozofskom fakultetu i mogu vam reći da će ove dvije knjige ući u obveznu literaturu za moje studente. To je zbilja vrijedan doprinos kulturnoj bašti. 19. stoljeće je zapravo jedno vrijeme kad se grad pretvorio od jedne male varošice u jedan značajan kulturni centar velike regije. Naročito od sredine 19. stoljeća kad smo dobili i željeznicu, kad smo dobili konačno i vodovod, kad smo dobili i novu luku, kad smo dobili dva teatra smo imali. Ne smijemo to zaboraviti, jedan je bio na prokurativa, drugi je onaj sadašnji. Ali se ne smije izostaviti činjenica da je društvo trajalo i traje u skromnim materijalnim mogućnostima, ali nedvojbeno uz veliki entuzijazam svojih članova i članova predsjedništva. Sama predsjednica društva dugih i bogatih 17 godina je posvetila ovom respektabilnom društvu. I evo, dogurala do mjesta predsjednika društva, što ni u snu nisam mislila će se dogoditi. Eto. Ja bih volila da se vi, mladi ljudi, više uključite, pa da se mi malo stariji pomalo i povlačimo. Članovi i predsjedništvo su naklonjeni dušom i srcem kulturnoj baštini Splita i Hrvatske, koja je uz jezik jedan od glavnih pokazatelja kulturnog i nacionalnog identiteta, a posebno nakon ulaska u zajednicu europskih država. Prihvaćajući kao svoje temeljno poslanje očuvanje povijesne i kulturne baštine, društvo se tog postulata uvijek bezrezervno držalo, a to će nastaviti i u budućnosti.
U tvrđavi Gripe utvrdi iz 17. stoljeća koja je Splićanima služila za obranu Turaka, smjestio se Hrvatski pomorski muzej. Osnovan 1997. godine, muzej istražuje, prikuplja, čuva i prezentira bogatu pomorsku baštinu obale Jadrana od prapovijesti pa sve do danas. Naša ekipa upoznala se sa stalnim postavom trgovačkog i vojnog pomorstva u društvu Kustosa koji nam je otkrio brojne zanimljivosti o bogatoj jadranskoj pomorskoj baštini. Hrvatski pomorski muzej Split osnovan 1997. godine po raznovrsnosti i vrijednosti građe koju posjeduje, jedan je od vodećih muzeja pomorske tematike u Hrvatskoj, gdje se svi posjetitelji mogu poznati s bogatom pomorskom baštinom hrvatske obale Jadrana, od prapovijesti pa sve do danas. Postava Hrvatskog pomorskog muzeja Split ide od antičkih vremena pa sve do recentnog razdoblja, odnosno do događanja u Domovinskom ratu što se tiče Jadranskog mora. Zapravo koncepcija je takva da u jednom segmentu prati trgovačku, pomorsku povijest, a s druge strane ratnu. Tako da na takav način odijelimo te dvije priče što se tiče Jadrana, kako bi ljudi mogli lakše pratiti, odnosno kako bi stekli uvid što se događalo u smislu svakodnevne trgovine, putovanja, plovidbe iz užitka, takozvanih helikruzera, još od prije jednih stotinja godina, a s druge strane raznih sukoba, borbi za teritorij, za jadranske otoke, ponajprije li otok Viska, uvijek ključnu točku Jadranskog mora, do posebnih, recimo tako reći, zbirki kao što je torpedna zbirka izdvojena u jednu zasebnu dvoranu, kao možemo reći i najvrijedniji dio muzejskog fundusa. Sukobi na Jadranu od antike do kraja 20. stoljeća predstavljeni su u dijelu postava posvećenog vojnom pomorstvu, a bogatom zbirkom torpeda, oružja izrađenog prema ideji riječkog inženjera Ivana Lupisa, završava putovanje kroz stalni postav muzeja. Ove godine slavi se i 150. obljetnica uspješnog lansiranja tog oružja namijenjenog uništavanju brodova, kojeg će Splitski pomorski muzej prigodno i obilježiti. Mi ćemo u našem muzejskom postavu to obilježiti tako što ćemo napraviti i izmjene u samom postavu, odnosno osvježit ćemo i modernizirati tu dvoranu torpeda i napraviti katalog zbirke. Neke izložbe na tu temu ove godine su već napravljene, naravno u Rijeci kao matičnom gradu gdje je to oružje nastalo. Brojnim predmetima iz vojnog postava muzeja prikazani su prvi i drugi svjetski rat na Jadranu, dok posebno mjesto zauzimaju predmeti mornaričke borbe iz Domovinskog rata. Što se tiče drugih artefakata, svakako imamo vrijednih, kada govorimo o vojnom pomorstvu, primjeraka iz Domovinskog rata, naročito odora, jer imamo dobru suradnju sa časnicima Hrvatske ratne mornarice, od kojih je velik dio darovao svoje odore i ordenje koje su dobili tijekom Domovinskog rata Hrvatskom pomorskom muzeju. Osim 150. obljetnice prvog uspješnog lansiranja torpeda te 150 godina viškog boja koji će se obilježiti prigodnom izložbom, slijedi obilježavanje dva važna datuma iz razdoblja Domovinskog rata. Ono što prvo nam slijedi, dakle to je 13. i 14. rujna, obilježavanje 25 godina prvog podizanja hrvatske zastave na ratnom brodu. Dakle, 1991. godine u rujnu desantno-jurišni brod 103 je izvela luke. Hrvatski vojnici su ga uspjeli noću prevesti do Cetine, do Omiša, podići na njega hrvatski stijeg i to je bilo praktički, možemo reći, i početci formiranja Hrvatske ratne mornarice, pa ćemo to obilježiti 13. uvečer predavanjem na temu podizanja zastave na Hrvatskom ratnom brodu, gdje će biti sudionici samog događaja sa svjedočanstvima, a sutradan ćemo simbolično na tom plovilu koje je danas u muzejskom fundusu u Kaštel Sučurcu ponovno podići hrvatsku zastavu 25 godina poslije. No tu je još jedan događaj iz razdoblja hrvatske borbe za neovisnost, jedinstven u svjetskoj povijesti. 25 godina, osim što je podizanja prve zastave na hrvatski ratni brod, je i napada na Split. Dakle, boj koji se odvio u splitskim vratima, kada je brod imena Split pucao po Splitu u studenom 1991. godine, što je jedan jedinstveni slučaj u svjetskoj povijesti da brod koji nosi ime tog grada puca po istom gradu. Dakle, u tom događaju koji je u studenom će se navršiti
25 godina. U muzejskom fundu su je zastupljen maketom upravo tog broda, pa je dosta dojmljivo ispričati djeci, pogotovo školskoj, da u osnovnim školama, kako bi shvatili, jer mnogi od njih, jeli, naravno, i ne znaju za te događaje, a oni se zapravo nisu bili ni rodili u to vrijeme, te im je malo teško to pojmiti. Stoga ovakvi muzejski predmeti, kao što je ovaj reljef, gdje mi možemo im dočarati kako je taj događaj u splitskim vratima se odvijao, kako je sa Kašuna se pucalo po Splitu, kako je on pogođen otišao, sve to je li moguće ovdje u muzejskom postavu. U dijelu stalnog postava posvećenog trgovačkom pomorstvu možemo pratiti razvoj broda od jedrenjaka, broda na vesla, parabroda pa sve do broda na motorni pogon. No nas je zanimalo na što posjetitelji posebno obraćaju pozornost. Ono što nekako posjetitelje najviše dojmi, što bi mogli reći neke ključne točke tog trgovačkog pomorstva, su zasigurno pravčani brodski ukrasi pulene, koje među svom tom nužnom brodskom opremom se često, pogotovo djeca, zapitao što će sad i ovaj ukras, jer on nije nužan, nije neophodan, može se ploviti bez njega, ali mornarima je bio jako bitan. Tako da imamo nekoliko prekrasnih puleni koje su sve sa korčulanskih jedrenjaka. Razvoj broda i navigacije prikazan je kroz različite predmete među kojima se ističu brojne makete i slike brodova, a posebno mjesto zauzima prikaz tradicije ribarstva na Jadranu, i to koraljarstvo, spužarstvo i tvornice riblji konzervi. Muzejski postav koji prati trgovačko pomorstvo naposljetku završava u dvorani posvećenoj parabrodarstvu. U parobrodarskom tom prometu imamo makete poprilično velikih dimenzija, gotovo 4 metra. One same po sebi djeluju impozantno jer prezentiraju te brodove koje asociraju malo na Titanic, na neka romantična putovanja parobrodima još prije ovih prije dizelskih motora i prije pojave ovih današnjih velikih plovećih zgrada, kruzera, tako da mogu steći taj dojam kako se putovalo negdje do Drugog svjetskog rata na kružnim putovanjima Mediteranom. Smješten u raskošnom izdanju tvrđave Gripe, Hrvatski pomorski muzej Split dom je nekim od najvrijednijih primjeraka bogate pomorske baštine Jadrana, koji svjedoče o iskonskoj vezi čovjeka i mora i podsjećaju nas na bogatstvo hrvatske pomorske tradicije. Ostanite s nama, slijede najave događanja za naredni tjedan. Kazalište Play Drama iz Splita za sezonu 2016-2017 najavljuje do sada najbogatiji program od nastanka kazališta, koji će se izvoditi u različitim kazališnim zgradama i zanimljivim produkcijskim suradnjama. Od 4 planirane premijere, već 3 su u procesu intenzivnih proba, u tijeku su i upisi u popularni glumački studio. Već 14. listopada u Gradskom kazalištu mladih, koji i produkcijski suradnik, pred publiku izlazi proizvedba teksta jednog od najboljih živućih dramskih pisaca Mariusa von Mayenburga, Zbunjoza, u režiji Ivana Plazibata. Mjesec dana kasnije, 12. studenog, na pozornici Gradskog kazališta Lutaka moći ćete vidjeti predstavu Moje ime je Ana Frank, u režiji i adaptaciji Elvisa Bošnjaka. Ova predstava, nastala prema čuvenom dnevniku Ane Frank, priprema se već godinu dana u koprodukciji s Gradskim kazalištem Lutaka Split. Osobitost ove izvedbe u tome što sve uloge igraju djeca u dobi od 13 do 15 godina. Propitujući sudbinu Ane Frank, oni propituju sudbinu današnje djece i donose na pozornicu prije svega snažnu žudnju za životom. Kazalište Play Drama je ove godine pokrenulo i program pod nazivom Klasici u Rebama. Cilj ovoga programa je otvaranje prostora mladim glumcima koji su tek završili svoje obrazovanje ili su još uvijek polaznici Umjetničke akademije u Splitu. Na ovim projektima će ih kao redatelji voditi iskusni kolege. Kao prvu predstavu ovoga programa, kazalište Play Drama najavljuje za veljaču iduće godine naslov Časni ljudi, a radi se o slobodnoj interpretaciji drame Mjesec dana na selu ruskog klasika Turgenjeva. Kao posljednja proizvedba najavljen je novi tekst Elvisa Bošnjaka Ubojstvo u klubu Quasimodo. Predstava će u režiji Neni Del Mestre prvo biti izvedena u travnju 2017. u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar, koji je koproducent ovoga naslova, a potom na jesen iste
godine u Splitu u klubu Quasimodo, u kojem je smještena radnja ove thriller komedije. Od repriznih naslova publika će moći vidjeti Đorđa Kaplana, Ljuljačku za dvoje i scenski kolaž Ja klaun. U Splitskom domu mladih od 30. rujna do 2. listopada udruga Mavena organizira trodnevni program koji se realizira kroz format izložbe, audiovizualne izvedbe i radionice, a bavi se odnosima slike, pokreta i zvuka u novomedijskoj umjetnosti. Mladi novomedijski umjetnici koji sudjeluju u programu su Tin Dožić, Vana Gačina i Tanja Minarik. Za zainteresiranu publiku održat će se radionice, audiovizualne izvedbe, kroz koje će sudionici imati prilike dati sliku i zvuk predmeta pronađenima na cesti. Nova slika pronađenim predmetima formirat će se kroz mikroskope, projektore, grafoskope i sl. A zvuk će se snimati portabilnim snimačem zvuka i kontaktnim mikrofonima te obrađivati digitalno i analogno. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili napišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.